Pripremi se i naruči svoju euro majicu. Odaberi boju i veličinu, upiši tražene podatke i odaberi način plaćanja i to je to, majica je uskoro na tvojoj adresi. Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. U današnjem videu komentiramo Hrvatsku i Srbiju u drugom kolu, a samim time usput i Sloveniju. Obavezno ostavite like na ovaj video, palite dole subscribe i naravno vaše mišljenje pišite dole u komentarima. Dobrodošli u još jednu epizodu dnevne doze moje prognoze. Današnji raspored može biti poprilično interesantan, tako da idemo se odmah baciti na posao. Prva utakmica dana, ona je između Slovačke i Ukrajine. Dakle, Slovačka je u prvoj utakmici pobjedila Belgiju 1-0, dok je Ukrajina odigrala jako loše protiv Rumunjske i izgubila 3-0. Tako da mislim u ovoj utakmici će definitivno Slovačka pokušati tražiti prolazak dalje, ali nije im to toliki imperativ jer imaju ipak utakmicu još protiv Rumunjske koju sigurno mogu pokušati dobiti. Ali ovo je definitivno utakmica koja je jako bitna za Ukrajinu, tako da ja bi ovdje stavio da Ukrajina pobjeđuje, zato što je za ovo za njih biti ili ne biti. Čak i ako pobjedi, jako su im male šanse obzirom da igraju u zadnjem kolu protiv Belgije koja je poražena u prvom kolu, dakle i tada sa pobjedom u drugom i u trećem kolu imat će maksimalno 6 bodova. Sljedeća utakmica dana je ona između Poljske i Austrije, definitivno utakmica koja će biti dosta onako možda nagusto. Poljska će pokušati nešto jebiga da napravi pošto su izgubili od Nizozemske, Austrija će pokušati nešto napraviti jer je izgubila od Francuske, ali svakako mislim da je Austrija reprezentacija koja bi ovo trebala pobijediti, tako da sam stavio dvojku čistu na Austriju. I posljednja utakmica dana, to je jedan specijalitet po mogućnosti, a to je utakmica između Nizozemske i Francuske, koju ja nažalost neću moći gledati zato što ide na koncert, tako da to je sjeb. Ali dobro, pogledat ću poslije sažetke, ali dobro, ne vez. To će biti prva utakmica koju ću propustiti do sad na euro. Utakmica definitivno u kojoj Francuska može osigurati prvo mjesto, tako da mislim da Francuska neće imati nikakvu poštedu ili bilo šta slično, tako da Francuzi dvojka lagano. Uplata je 5 eura zato što imam neki bonus, tako da iako izgubim vratit će mi te novce, a eventualni dobitak je 45 eura skoro. Tako da vraćamo se sad na video. Krenut ćemo od Hrvatske, pošto je Hrvatska prva igrala utakmicu drugog kola, tako da krenut ćemo od njih. Nemam sad napisano šta ću točno reći, imam neke ovdje napisane stavke, ali moguće da ću nešto dodavati iz glave, dakle prokomentirat ćemo i Hrvatsku i Srbiju, njihove utakmice itd. i još neke moje stvari, možda i nešto vezano za posljednju utakmicu trećega kola, šta im treba i to i slično. Prvo poluvrijeme Hrvatske je bilo katastrofa što se tiče obrane i što se tiče napada. Dakle, napad je bio potpuno bezidejan, dakle to se ništa ne radi, to se samo stoji, doslovno stoje kao igrači, mislim igrači kako da ih nazovem, pijuni, kako da ih nazovem u stolnom nogometu, dakle kako gdje ih postaviš tu i stoje, dakle to nema nikakvih kretnji bez lopti i tome slično. Dakle, prvo poluvrijeme što se tiče napadački užasno. Što se tiče obrambeno, loše je bilo i prvo poluvrijeme protiv Španjolske i drugo poluvrijeme protiv Španjolske, prvo protiv Albanije i drugo protiv Albanije. Tako da obrana je bila kompletno loša u svakom dijelu utakmice, u obje utakmice. Znači nije postojao trenutak da kažeš dobra je obrana. Tako da obranu to ću još malo poslije prokomentirati. I naravno u prvom poluvremenu Albanija je povela, mogla je zabiti još jedan, ali Livaković obranio i taj prvi gol što je zabio, kogoda je zabio, malo je išlo na dušu obrane, malo je išlo i na dušu Livakovića jer je to bila dosta blizu lopta, ne toliko jaka, tako da realno mogo je to da je i obrani, ali dobro, nema veze, stvarno nemamo Livakoviću šta posebno da zamjerimo. Drugo polovrijeme izašla je druga Hrvatska, obrambeno potpuno isto sranje kao i u prethodna tri polovremena, ali puno bolje što se tiče napada, onako igrači trče i bez lopte i tome slično. A šta je to doprinjelo? To su doprinjeli mladi igrači, odnosno Pašalić je tu doprinjeo i doprinjeo tu kako se zove Sučić. Dakle, to su dvije promjene koje su bile na polovremenu i koje su donijela nešto dobro. Pašalić je stalno pokušavao ulaziti u prostor, išla je nekoliko puta na njega, nije baš bio nešto najspretnije što se tiče šuta konačnici, ali dobro, bar se vidio, bar se čuo. Majer, ja nemam ništa protiv Majera, Majer je stvarno potencijalno jako zanimljiv i dobar igrač, ali na desnom krilu reprezentacije on jednostavno ne funkcionira. I dobro, igralo se, dali smo jedan gol, dali smo i drugi gol i šta se onda desi? Mi se povučemo, umjesto da nastavimo igrati neku našu igru, mi se povučemo, iako smo obrambeno preloši, mi se povučemo i napravimo, pa dobro, dobro da nismo primili, da bude 3-2 za Albance, ukratko. Tako da ocjena za utakmicu je i dalje jako, jako loša. Sad prelazim na dio starih igrača. Dakle, što se tiče mene, stari igrači trebaju van. Dakle, ne mora nužno znači da oni moraju ići van reprezentacije, ali ne smiju biti prva ekipa i to je to. Naravno, ne kažem ja da sad svi moraju biti mladi, ne moraju. Ali recimo, Brozović nema šta tražiti u reprezentaciji, pa čak ni na klupi. Čak ni na klupi ja ga ne bi više zvao jer on nije više ozbiljan igrač. To je puhalo na terenu koje samo širi ruke i to je to. Dakle, čovjek jednostavno ništa nije napravio u dvije utakmice osim što je užasan. Tako da Brozoviću po meni više nije mjesto u reprezentaciji. Vida također, dobro, on nije igrao, tako da ne možeš za čovjeka ništa reći, ali mislim da se isto treba povući, mislim da bez veze sam sjedi na klupi, zauzima prostor nekim mlađim igračima, tako da Vida isto, doviđenja. Petković nije stari igrač, da se razumijemo, to sad malo prelazim na temu, ali užasan bio je, katastrofa, ali u prvom polovremenu su općenito svi bili katastrofa, ali on i u drugom polovremenu ništa nije donio, tako da užasno odigrana utakmica Petkovića. Što se tiče Modrića, Modrić, on spada također u stare igrače, ne biste vjerovali, ali definitivno ne mislim da treba otići za reprezentacije, sada ga se, ajmo reći, ne zove i tome slično, to nikako, to on samo kad on odluči treba ići, ali ne igrat od prve i to je to. Dakle, to nije više igrač koji može igrati 90 minuta, konstantno trčati, tome i slično. Dakle, u prvom polovremenu on se nešto izvlačio na desnu stranu, vamo tamo, dakle, ne znam ni ja zašto. Kad je bio u drugom polovremenu u sredini, to je bilo nešto malo bolje, ali u svakom slučaju to je igrač koji ne treba igrati cijelih 90 minuta, ali svakako da je jedno kompletno cijelo polovreme, mislim da može odigrati bez problema i to na izrazito visokom nivou, ali samo jedno polovreme, ne cijelu utakmicu. I to naravno u drugom polovremenu kad treba ipak donesti to nešto više nego što je bilo u prvom. To je što se tiče nekih starih igrača koji su im trenutno pale na pamet, kažem, ništa nisam zapisao nego govorim iz glave. Obrana, što se tiče obrane, svi su kriminalno loši. Ja ne vjerujem kako je uopće moguće da se tako neko može loše braniti. Dakle, to uopće ne izgleda kao profesionalno, da kažem, reprezentacija. To izgleda kao, znači, kao da su se okupila djeca u vrtičkoj dobi i da kažeš, ajte sad branite se, ovi će vas napadat. Dakle, to svi stoje daleko od igrača. Vezni igrači lagano se vraćaju nazad, znači Albanija šprinta naprijed, on lagano penzionerski trči u obranu da bi on, ako se nešto odbije, on bi odbio od loptu. Ne. Šprint nazad, boli me kurac jel te nešto boli, trči jebem ti mater, otprilike. Znači, nevjerovatno koliko je to loša obrana, znači ja ne vjerujem koliko su loši obrambeno, znači ja se kladim da protiv ovakve obrane, ne znam, dođemo protiv, ne znam, ja, Francuza, da igramo protiv njih sa ovakvom obranom i da Francuska, ajmo reći, ono, ta rupa, ono, da nestaje, da ono, igra full, izgubili bi 20-0 minimalno. Dakle, užas, znači, užas i sramota kako se to brani. Samo da kažeš da nijedan igrač, osim Ivušića, koji je rezervni golman što je prigovarao nešto, niko nije dobio žuti karton, to ti je već dovoljan podatak koliko je obrana loša, koliko niko ne radi faulove. Dakle, mi svaku kontru puštamo, znači mi nijednom nismo napravili faul da zaustavimo brzu kontru. Niti jednom, ni u prvoj ni u drugoj utakmici. Užasna obrana, znači ja ne vidim kako oni protiv Italije išta mogu napraviti ako recimo napad bude kao iz drugog poluvremena protiv Albanije i obrana bude kao što je bila do sad na prvenstvu. Italija će samljet Hrvatsku, bude li to tako? Bude li to tako? Kad kažem samljet, ne vidim sad da će zabiti 10 golova, pošto nije to Francuska da bude 20-0, ali jedno 3 komada lagano. Ako se ne poprave, dakle, ako se poprave, neće biti tako. Sad idemo na ono što ja mislim da bi trebalo biti protiv Italije. Dakle, što se tiče Italije, ok, obrana treba izgledati tako što po meni. Može Perišić igrat ovoga beka, to nije problem, može desno igrat, ja bi stavio Stanišića, ipak je on nekako u Bayernu i to nekako bi ja ipak stavio Stanišića, Gvardiol i pa je sad, ja bi možda Erlića stavio, ne znam zašto, ali Erlić je tu možda po meni najbolji izbor za ovu utakmicu. U sredinu, što se mene tiče, igraju sljedeći igrači, a to su Baturina, Kovačić i Sučić. Dakle, nigdje nema Modrića, nigdje nema Brozovića, dakle, to je sredina za početak utakmice. Treba dati priliku Baturini da pokaže da li nešto može. Kad ćeš ako nećeš sad? Napad, ok, Kramarić ono lijevo, ok, naprijed, može i Petko, može i Budimir. Budimir je super odigrao protiv Albanije to kad je ušao, ali možda bi ga ja čuvao za drugo polovrijeme, ali dobro, kao može i Petko, Budimir, nije bitno, a desno Pašalić. Mislim da Mario Pašalić treba da igra tu utakmicu, jer ipak on igra i u Italiji i tome slično. A u drugom polovremenu, dakle, i uvesti Modrića, probat možda nešto sa Pjacom, to sad zavisi kako bude uopće utakmica tekla i tome slično. Pa imaš Marka Pašalića, nisi ga još probao. Mislim, ima tu stvarno dosta igrača koji se mogu rotirati, ali trebaju se uvoditi mladi, ne trebaju više stari igrači, dakle, napravi tu promjenu generacije. I ja bi stvarno volio, koliko god to teško zvučalo, koliko god je to ikona svega mogućeg, ja bi stvarno volio nakon Eura da Modrić napusti reprezentaciju kao igrač, nek dolazi u stožer i to slično, ali kao igrač bi stvarno volio da napusti reprezentaciju, jer očito Dalić neće nikad staviti mlađih igrača dok je on tu. Tako da, sad sam rekao otprilike šta mislim za Hrvatsku, dakle, jako sam razočaran, iskreno da vam kažem, jako razočaran. Kako god, čak i da pobjede Italiju, i dalje ću biti dosta razočaran, jer ko zna šta nas čeka u osmini finala, tako da neću dalje o tome. Idemo sad na Srbiju. Srbija-Slovenija, definitivno utakmica koja je bila izrazito dramatična, kao što sam i rekao X, tako da to sam pogodio, jedva ali pogodio. Prvo polovrijeme je proteklo u znaku dominacije Slovenaca, iako to nije bilo ništa previše nešto kao dominacija, ali Slovenci su definitivno bili bolji dosta u prvom poluvremenu. Drugo polovrijeme Srbija je definitivno počela da igra, počela da radi, ali malo ću kasnije nešto se osvrnuti na napad, ali u svakom slučaju u drugom polovremenu je Slovenija došla do tog gola, iz jedne pa isto neke situacije gdje se slabo igrače i vraćaju i svašta nešto, tako da Slovenija je tu došla do gola, zasluženo na temelju prvog polovremena. Zabio ga je obrambeni igrač, čini mi se dvojka, neki, uglavnom ne znamo sad prezime, a on je na kraju zezno, trebao je da čuva Jovića i nije, i Jović je dao gol, tako da Srbija je definitivno zaslužila da zabije pogodak, to je neupitno. Mitrović je promašio sve i svašta, tako da jebi ga, ali definitivno tu su, živi su, i to je ono najbitnije što se tiče Srbije, da su, eto, mislim, bilo bi puno bolje da su pobjedili, da se razumijemo, ali jebi ga, kad ne znaš kako je, šta je, dobro i ovo, bolje i bod nego ništa. Tako da, Srbija je odigrala onako, pa mogu reći da sam se malo razočarao, mislio sam da će to biti nešto ipak bolje od strane njih protiv Slovenaca, ali opet razumijem, Slovencima evo možda bila posljednja prilika da nešto naprave, jer u idućem kolu igraju protiv Engleza, ko zna kako će to na kraju da izgleda, ali svakako Slovenci pružili su odličan otpor, također ponovno odlična utakmica, ponovno su se odlično branili, ali na kraju desila im se greška, pa su primili gol kao i mi protiv Albanaca u posljednjim sekundama. Dušan Tadić, napisao sam ga ovdje čisto kako bi ga prokomentirao, pošto je on najspremniji igrač Srbije. Dakle, definitivno imamo jednu odličnu podvalu za Mitrovića, ali sem toga ništa posebno Tadić nije nešto napravio prema naprijed, da pače Srbija još bolje igrala kad je on izašao, kad su ušli dva mlada igrača. Ja nisam toliko upućen u stožer kompletni Srbije, ja znam ovako ove najosnovnije igrače, najbolje, ajmo reći. Tako da sad ne znam neke mlade nade ko što znam u Hrvatskoj, jer ipak, razumijete. Tako da, ne kažem ja da je Tadić nešto sad kriv što oni nisi igrali dobro, ali definitivno ona izjava mu ne stoji nakon ove utakmice, definitivno, pošto ništa posebno nije donio. Vlahović, potpuno nevidljiv, mislim ja da ga tu i tamo komentator rekao da kao da se ne vidi, ja ga ne bi znao ni da igra, tako da Vlahović je stvarno jako loš što se tiče. Pa nije ni protiv Engleske bio bajan, ali sad je baš bio loš protiv Slovenaca. Obrana, što se tiče Srbije i obrane, mi recimo dosta solidno stoje, gusto se brane i tome slično, što je svakako opet za pohvalu. Odigrali su tu gustu obranu i protiv Engleza, tako da što se tiče obrane, solidni su dosta na prvenstvu, mislim primili su dosta 2 gola, nije to sad ne znam puno, mislim mi smo primili 5 komada, tako da jebi ga. Ali u svakom slučaju, kao, to je više manje ok, Rajković je tu imao isto neke obrane, tako da GG. Napad, napad je nešto što je onako malo lila, dakle dosta je to bezidejno, dosta je to napucavanje sa neke strane na jednu na drugu, tako da što se tiče neke ideje u napadu i ne vidim baš nešto da Srbija ima neku ideju sem nabacivati lopte, nisu baš kreativni što se tiče napada kao ni mi, tako da onako i ovaj bod je izvučen stvarno jedva jedvice, dakle skoro je prošlo dva kola bez da se zabio i pogodak. E sad dolazimo do onog što Srbiji treba u zadnjoj utakmici, a igraju protiv Danske. Danska koja, ja sad ne znam, nisu još igrali Engleska i Danska, ne znam kako se ta utakmica završila, ali ajmo reći da su pobjedili Englezi. Dok ja ovo pričam, ajmo reći da su pobjedili Englezi. Dancima treba pobjeda jer oni imaju bod, Srbija ima bod, dakle to će biti izrazito jaka i teška utakmica za obe reprezentacije, tako da to će biti stvarno jako jer Srbija ima bod, Danska ima bod i Slovenija ima 2 boda, kada bi recimo to tako bilo, tako da bit će jako teško Srbiji u zadnjem kolu protiv Danaca, tu će se trebati jako dobro pripremiti jer ipak su Danci možda nešto iskusniji u tim stvarima, tako da bit će jako teško, ali svakako da nije nepobjedivo, apsolutno je pobjedivo, tako da ima šta Srbija tražiti u toj utakmici, tako da u svemu Srbija me nije toliko razočarala, ono, odigrali su solidno, ali napad definitivno može biti dosta bolji. Tako da u konačnici mislim da Hrvatska mora odigrati obrambeno, da se useru gledatelji koliko dobro se brane, ako misle protiv Italije je što napraviti. Srbija mora odigrati pravu mušku bitku protiv Danske, ako misle proći dalje. Hrvatska ako pobjedi, Srbija ako pobjedi, gotovo je pa sigurno da idu u 8. finala, tako da 2 pobjede nam trebaju za kraj za obe reprezentacije. Ako bilo koja od te 2 reprezentacije odigra neriješeno ili izgubi, još gore, neće gledati 8. finala, tako da obe reprezentacije u posljednjem kolu trebaju pobjedu. U posljednjih nekoliko godina kada se to znalo Hrvatskoj dešavat, Hrvatska je dobijala, Srbija je gubila, tako da nadamo se da će ove godine biti da oba tima pobjede. Tako da, lajkujte video, subscribeite se i dole mi pišite vaše mišljenje. I to je to, vidimo se u narednom videu. Ćao!